Zdravstveno ljudi, sa vama je Stadi Gaming i danas radimo top 5 prijatelja najboljih. I idemo. Na petom mjestu Vladimir Savić. Zašto Vladimir Savić? On je moj komšija. Zato što mi on uvijek pomaže u nevolji, zato što mi pomaže da napravim YouTube kanal, da mi svašta mi pomaže. Znači, pomogao mi oko škole i zato sam ga stavio na top 5 mjestu. A na četvrto mjesto Simo Asentić, on je moj drug iz škole i uvijek mi pomogao oko svačega. Znači, dao mi neke stvari, dao mi je inspiraciju za snimanje, ali najvažnije, kad smo bili mali, igrali smo se. Da, znači, baš. Na trećem mjestu David Jeftić. Zašto David Jeftić na trećem mjestu? Zato što mi je on najbolji drug u školi. Znači, ne možete vjerovati, on mi je najbolji drug u školi. Svašta mi pomaže, dobar je. Čujemo se na Skype-u. Najveći je problem to što ponekad se ni ne čujemo. On je bio u nekoj zemlji. Dobro, nećemo sad o tome. Dobro, to je to. Ali na drugo mjesto stavio sam Vladimir Simić. Zašto njega? Zato što mi je on rođak. I on mi je prvi put u mom životu. Znači, prvi put u mom životu je dao da na PlayStation 3 igram GTA 5. Znači, prvi put sam tu igrao GTA 5 na PlayStationu. Dobro, igrao sam ja i kod drugih likova GTA 5, ali prvi put sam kod njega igrao, tako da on zaslužuje drugo mjesto zašto je dobar drug. I to je to. Idemo na prvo mjesto. Na prvo mjesto je Bojan Asentić. Zašto on na prvo mjesto? On je brat od Simo Asentić. Zašto sam ga ja stavio na prvo mjesto? Zato što je dobar drug, subscribe-om se na kanal, u školi se vidjamo, pomaže mi. Samo što je najbolje to što navijemo za isti klub, ali to nećemo sad. Da ne bi došlo do neke pogreške na kanalu. I eto, to je bilo to. Nadam se da vam se svidio ovaj klip od top 5 najboljih drugova i vidimo se u sljedećem klipu. Poz! I da, zaboravio sam da pozdravim Bojan Asentić, Vladimir Simić, pozdrav za njega, on je prvi komentarisao moje klipove, David Jeftić, Simo Asentić i Vladimir Savić. Pozdrav za njih i vidimo se u sljedećem klipu. Like i subscribe i share. Ćao!